sve u cilju što boljeg uspjeha Zrinjskog u budućnosti, naravno proslave ove duple krune i što boljeg nastupa vrlo skoro za nekih mjesec dana u Europi. Tu smo da pokažemo koliko nas ima i koliko volimo naš Zrinjski, a večeras će ovu noć uveličati ne samo igrači kluba, ne samo ljudi uključeni u uspjeh Zrinjskog, ne samo vi, nego i naši dragi gosti, bend koji ćemo odmah pozdraviti velikim pljeskom, Deja Vu Band! Ajde da otvorimo noć ovako jednom lijepom pjesnicom, da pozdravimo našu Hercegovinu, idemo ruke zajedno! Guda nam sveta, već ti suć vjetra. Rane trešnje, vino i gitaru. Hoću mi tijelo bez jednog ovakvu rada. Ti si kao Antonio Ciarapina, Tony!
sunce profesia Oh!
Sve je u planinu.